Znači, prije svega, znači, GPZO je predao sve dokumentaciju i zahtjeve, koliko znam, prema ministarstvu i HERI, da, prema toj uredbi da se to riješi. I očekujem da se riješi. Dobro, ali pitanje je zapravo, znači li to da je gradska plinara toliko dužna PPD-u i da će biti do daljnjega dužna sve dok država ne da dokada... To je obaveza koja se treba riješiti, tako da tu, u tom smislu, vi znate da je gradska plinara Zagreb Opskrba prošle godine imala mali, ja imam reći, dobitak, odnosno malu dobit, tako da je poslovala pozitivno, unatoč ovoj situaciji. Tako da u tom smislu svi očekuju da se to riješi. Kako iznos se radi? A ne mogu vam točno reći, zato što se on se mijenja iz mjeseca u mjesec. Kako država od civilizacije do gospodarstva ne da A to morate pitati njih, ali ja ne vidim da tu postoji... Ja ne vidim da tu postoji neka alternativa, u ostalom radi se o istoj regulativi koja postoji u drugim zemljama članicama EU, kao što je Slovenija. I isto tako nije tu GPZO jedini taj, u toj situaciji imamo i druge opskrbljivače koji su imali ugovore sa dobavljačima po cijenama kako su se očekivali da će biti u novom razdoblju, međutim je onda došlo do promjene te formule cijene kako ne bi cijena plina otišla građanima gore i dobro da je došlo. Međutim, država trebala bi dati taj novac kako GPZO-u, tako i drugima? To, kaže, pitanje prije svega za HERA. HERA je ta koja, a vi znate da sam ja već kritičan na poslovanje HERA već ne sad, u zadnjih tjedan dana ili zadnjih mjesec dana, već zadnjih nekoliko godina. Znači, meni ta cijela tržište plina gdje, podsjetit ću vas, 2022. godine javni opskrbljivač GPZO je morao primiti 70.000 novih kućanstava od Rijeke do Pitomače jer su ih tržišni opskrbljivači napustili. Prekinuli su ugovore, rekli su da su cijene tržište, na tržištu međunarodnog plina otišle gore, i sad su onda javni opskrbljivači morali spašavati stvari. Znači, na javnim opskrbljivačima je rizik, a profit je na tržišnim opskrbljivačima. To nije dobro i takav hibrid tržišta, jednostavno, ja ne znam, ja doista ne znam gdje postoji u nekoj članici EU i smatram to nije dobro. I to sam govorio i tada, 2022. godine. Kad je GPZO, mislim, podsjetit ću vas, GPZO je prijetilo da ide u stečaj još 2021. godine zbog tog štetnog ugovora za poslovne korisnike. Onda, kad je morao primiti ti 70.000 korisnika da nije kupio plin jer nije mogao znati da će primiti 70.000 korisnika jer da će ih privatni, odnosno tržišni opskrbljivači napustiti, i to se preživjelo. Tako da, napravit ćemo analizu, znači već 3 godine držimo GPZO iznad vode i opskrba plinom građanima Zagreba u nijednom trenutku nije bila upitna. Tako da ne očekujem da neće ni biti ni dalje. U osnovu, ono što je jako bitno za građane grada Zagreba da znaju, da distribucija plina je i dalje u potpunosti u vlasništvu grada Zagreba, sve cijevi, sva brojila, tvrtka koja se time bavi, koja ima 400 radnika, znači 4 puta više nego GPZO, je zdrava tvrtka, stabilna, financijski, i u tom smislu tu građani ne moraju ništa boriti. Hoće li GPZO pomoći građani? Vidjet ćemo. Znači, to ovisi isto tako o uvjetima koje ćemo dobiti od dobavljača plinom, jer ovi su uvjeti bili za točno fiksan broj korisnika, tako da sada treba napraviti analize, napraviti možda i drugi javni poziv, jer mi kupujemo plin na javnom pozivu i, znači, dobavljača odabire GPZO putem javnog poziva, ko da najpovoljnije uvjete, koga se odabere. E sad je ovo drugačija situacija jer se ne zna ukoliko ostane odluka HERA, koliko će tu biti korisnik koji će htjeti preći unatoč Međimurje plinu na GPZO. To je sad variabilna... Ne, ali ključno pitanje je koliko plina treba kupiti. To je sad ključno pitanje. Ta količina više nije fiksna, jer taj broj korisnika u ovom trenutku nije poznat koliko će preći. Zato tu treba napraviti novi javni poziv, nove pregovore, i onda ćemo moći vidjeti šta možemo dalje. Zato je tu malo još, čekamo neke analize da se naprave i onda ćemo moći reći kako dalje što se tiče poslovanja, a poslovni korisnici i dalje njih 8.000 ostaje kod GPZO-a. Dobro, ali hoće li se plinara ipak natjecati za građane u ovom tržišnom segmentu? To sam upravo sada objašnjavao, a ono što je druga stvar... Postoji namjera barem da se to radi. Znači, to ovisi o uvjetima koje možemo dobiti od svih dobavljača na javnom pozivu. Jer ovdje danas smo radili anketu ovdje s građanima, ima oni koji bez razmišljanja kažu idemo tamo gdje je niža cijena, ali ima i oni drugi koji kažu ostajemo kod plinare bez obzira da, što je nešto više jer to je gradska tvrtka, idemo s njom. Pa to mi je jasno, puno građana se javljalo ovih dana i pitalo kako mogu ostati na GPZO-u. Mislim, ponovit ću još jednom, znači razlika u ponudi GPZO-a i Međimurje plina je oko pola eura mjesečno za prošli račun. Znači, to je stvarno mala razlika.
a ovako se morate prebacivati na drugog opskrbljivača. Međutim, ponovit ću još jednom, znači moramo dobiti, vidjeti kakvi su uvjeti za kupnju plina, jer ponovit ću, GPZO, Gradska plinara Zagreb, to je ova druga tvrtka, ona se bavi distribucijom, znači to znači održavanjem cijevi, gradnjom plinskih cijevi, a GPZO se bavi samo preprodajom. To znači da mi kupujemo plin jer nemamo svoj od dobavljača i prodajemo ga građanima i poslovnim korisnicima. Sve ovisi o uvjetima koje možemo dobiti od dobavljača. Znači problem je u tome što bi zapravo Gradska plinara trebala unaprijed ugovoriti količine, a da ne zna, za razlogje u kojem ne zna koliko će ljudi preći točno na Gradsku plinaru. A kad ne znate količine, onda puno skuplje plaćate plin. O to vam je razlika. Ako imate varijabilni broj kupaca, odnosno korisnika, onda imate i skuplju cijenu. Tako da, zato kažem, znači to je na upravi GPZO da napravi te analize, napravi razgovore s dobavljačima, vjerojatno još jedan javni poziv i onda ćemo moći imati te informacije. Još uvijek je rano i ono što je ključna stvar na koju sad fokusiramo su pravni instrumenti uopće da se ova odluka i natječaj ospori. No, gdje su direktori GPZO? Rade na ovim stvarima. Pa dostupni smo, mislim, mi smo dostupni. Znači, mislim, ja odgovaram apsolutno, kako bih rekao, na svako pitanje vaše svih ovih dana, a dobijam naravno informacije od direktora vezanih za poslovnu strategiju i tako dalje. Isto ko što, naravno da nisam mogao znati, niti sam trebao znati koja će točno cijena biti. Znači, to su odluke poslovne koje imaju direktori. Pa detaljno, naravno, i ne smije znati detaljnu cijenu. Ali ono što sam znao je poslovna strategija. A poslovna strategija jest da bude cijena koja će jamčiti da bude na pozitivnoj nuli. Da ne zarađuju, da nemaju dobit, ali da ne mogu ni generirati dalje troškove, jer u odnosu na ovih 70 milijuna eura koji su naslijedili akumuliranog de facto gubitka, ne smiju ići dalje u gubitak. To sam znao. Tako da to je nekakva kontradikcija. Gubitak od najmanje 92 milijuna eura što su jučer slobili. Ne, to nije gubitak. Nemojte miješati pad prihoda i gubitak. Znači, postoji dobit, postoji gubitak, postoje prihodi, postoje rashodi. 92 milijuna eura su pali prihodi, ali to ne znači da će uopće biti u gubitku GPZO. Ali 93. je pozitivno poslovanje bilo na razini godine. Dakle, uz te cijene koje su važile... 2023. malo sam razpravljeno. Znači, ajde još jednom to ponovimo. Znači, prije 3 godine, na istom, nije ovakav bio natječaj, jer HERA mijenja uvjete natječaja. Pa promijenili su uvjete natječaja u zadnjih mjesec dana. Tako da spriječi koncentraciju. To hoću reći, nije bio isti natječaj prije 3 godine, ali za istu uslugu je bio natječaj prije 3 godine. I tada se GPZO javio sa 9,6 eura. I sada su ponudili 10,2 eura. U te 3 godine, znači to je, inflacija je bila 20%. Plaće su išle gore radnicima, o troškovi. Znači ovo je bila 7% samo veća cijena, iako je inflacija bila 20%. Tako da to govori da su... Plin može priuštiti svoj pitanje je da li su uključili sve rizike opskrbe plina u tu cijenu. A to ja ne mogu znati. To je njihova poslovna odluka. Mislim, oni niti ne otkrivaju ko su dobavljači. To ja ne mogu. Oni ne znaju koji će biti dobavljači, kao što ni vi ne znate. To će se znati u sljedećih mjesec, dva, jer oni tek trebaju sklopiti ugovore. Ne mogu naprijed osigurati količine prije nego pobjede na natječaju. Ne, ono što sam ja kritizirao kao uvjet natječaja HERA jest da po meni nitko ne bi smio pobijediti na natječaju, a da nema obvezujuću ponudu od dobavljača o kupovini plina. To nije bilo potrebno u ovom natječaju. Znači, vama je bilo dovoljno upravo ovo što se sad događa da ponudite, dobijete i tek onda idete kupovati plin. Ali nije ni rok. GPZO nije. Ne, nije istina. GPZO je imao obvezujuću ponudu. Samo što to nije bio uvjet natječaja, ali mi smo imali obvezujuću ponudu. Ali to opet ne menje u konačnici ništa jer oni imaju rok u kojem moraju dostaviti. Zato što je HERA tako odlučila. Znači, mogli su propisati uvjeti natječaja i drugačije. Ono što je evo ključna stvar, znači da je HERA propisala uvjet natječaja na način da, recimo, pojedinačni vlasnik, oni u uvjetima natječaja piše da morate dobiti suglasnost, da će vas financijski pratiti od najvećeg pojedinačnog vlasnika. U slučaju Međimurje plina to je grad Čakovec. Međutim, stavili su ili
može biti zamjena za taj uvjet, a to je da dobijete neobvezujuću ponudu poslovne banke da će financijski pratiti. Što znači da banka može reći, evo, možda hoću, možda neću, vidjet ću. I to je bilo dovoljno. Znači da je ostao samo ovaj uvjet o tome da grad stoji iza vas, vlasnik stoji iza vas, Međimurje plin ne bi mogao dobiti ovaj način. A oni su stavili i ili, i to čak da su barem stavili obvezujuća ponuda banke, da se zna da će banka, da banka stoji iza toga. Ne, bila je dovoljno neobvezujuća.